Pozdrav svima! Dobrodošli na još jedno putovanje u svijet književnosti, a današnja destinacija je praj istorija u koju stižemo čitajući roman Pra devojčica, Desanke Maksimović, u kojem upoznajemo glavnu junakinju kao i ljude tih starih vremena koja su po mnogo čemu slična današnje. Ali, prije nego što zavirimo među korice knjige, valjalo bi reći nešto o njenom autoru. Samo ne zaboravite da ostavite like i pomognete da ovaj video stigne do svih onih kojima je potreban. Desanka Maksimović je ostavila dubog tragu srpskoj književnosti, kako kroz svoje književno stvaralaštvo, tako i kroz svoj lični karakter. Rođena 1898. godine u selu Rabrovica kod Valjeva u porodici učitelja, Desanka je već u djetinstvu pokazala ljubav prema knjigama i pisanju. Njen književni opus obuhvata pjesme, prozu, eseje i prevode, a mnogi je smatraju najznačajnijom srpskom pjesnikinjom. Desankina poezija je duboko emotivna, a njeni stihovi puni su ljubavi, patnje i nade. Njene pjesme su prevođene na mnoge jezike, osvajala su srca čitalaca širom svijeta, a posebno je omiljena kod djece zbog jednostavnosti i univerzalnih tema koje su bliske svim generacijama. Desanka Maksimović nije bila samo pjesnikinja, nego i angažovani intelektualac. Nije prezala da se suprotstavi njemačkim okupatorima u drugom svjetskom ratu, što je prenijela i u svoju poeziju koja nosi i snažne poruke humanosti, ljubavi prema domovini i saosjećanja prema čovječanstvu. Uz čuvenu švedsku književnicu Lindgren Astrid, jedina je europska književnica u čiju čast je za života podignut spomenik, što svjedoči o odnosu koji su savremenici imali prema njoj. Desanka je umrla 1993. godine, ali njen duh i dalje živi kroz njena djela. Njene pjesme ostaju trajni spomenik srpskoj kulturi i književnosti, a njen utjecaj ne jenjava ni decenijama nakon njenog odlaska. U prvom poglavlju romana Desanka nas upoznaje sa Belim pećinama, mjestom gdje živi pradjevojčicino pleme, kao i važnim pojavama i ličnostima. Prvo saznajemo da vjeruju da je sunce bog kojeg zovu brat ognja. Više puta su pokušavali da ga ulove tako što su tražili mjesto na koje je otišao kada padne mrak, ali bi se sutradan on pojavio na sasvim drugom kraju. To ih je zbunjivalo jer nisu znali šta je sunce kao ni to da izlazi na istoku, a zalazi na zapad. Drugo božanstvo je mjesec koga zovu mrtvi brat, a osim njega vjeruju da ih javor čuva od gromova, a da ih sova obavještava o dolasku zvjeri. Povjek je sve neobjašnjive pojave doživljavao kao božanstva i mi u ovom romanu očima prvih ljudi upoznajemo svijet koji ih okružuje. Osim važnih pojava, tu su i ljudi bez kojih se ne bi mogao zamisliti život u belim pećinama. Glavna junakinja Gava voljela je da crta i da sluša priče svog djeda majčinog oca koji je dobio ime Auh jer je taj uzvik često ponavljao. On Gavi priča o smrti ledene kornjače koja je bila majka ledenog uštera, odnosno ledenog planinskog vrha. Ledena kornjača je u stvari bio glečer koji se istopio prije mnogo vijekova kada je prestalo ledeno doba. Dok je Auh pričao, Gava je po zemlji crtala životinje o kojima je slušala i zapitkivala djeda o njima. Ona je obožavala da crta jednom je crtajući šumu sasvim slučajno otkrila svoj dar i od tada nije prestajala sa tim. Dugo je krila od starijih tu svoju vještinu jer se bojala da radi nešto što ne treba. Njen otac vrač urezivao bi u zidove pećine sliku jelena oko koga bi lovci izvodili ritualne plesove i vračali da ga uhvate. Kada bi lov bio uspješan, vjerovali su da je jedini razlog bio taj što ga je vrač nacrtao. Gava se na sličan način igrala sa svojim vršnjacima crtajući leptir, a kada bi ih djeca uhvatila, mislila su da gava ima iste moći kao i otac jednog dana su i odrasli saznali za njen dar kada je na zemlji nacrtala lisku od koje je napravila suknjicu kojom se ogrnula i zbog koje su je djeca i odrasli grdili otac je bio sreća što kćer liči na njega ali majci se to nije svidjelo osim vršnjaka voljela je da se igra sa majmunima koji bi je imitirali i ponavljali sve što ona uradi njihovo prijateljstvo je postalo još jače pošto su je spasili od zmije Jednoga dana je zaspala pod stablom na kome su bili majmoni. Oni ubrzo opaziše da se pored usnule djevojčice sklupčala ogromna zmija i shvatili su da moraju izbaviti Gavu. Jedan se spustio do nje i oprezno je probudio. A kada se mala slikarka probudila vidjela je zmiju i nečujno se očunjala na drvo. Tada doleti nekoliko krupnih kamenica koje razmrskaše zmijsku glavu. To je bio dječak Buk, Gavin prijatelj. Znalo se da će biti odličan lovac kad poraste ubrzo se svi okupiše oko mrtve zmije, pogađajući o kojoj vrsti se radi. A kada su se razišli, Gava je sjela i dugo crtala mrtvo stvorenje. Kao i sve djevojčice, Gava je voljela da se igra lutka. Ipak nije joj bilo zanimljivo da se pretvara kako su stvorenja izdjeljana od drveta živa, nego je stalno bila u potrazi za nekim živim bićem o kojem je bi majčinski brinula ugledajući se na žene iz svog plemena. Zato joj je poslužilo najmanje mladunče jedne od majmunica koja se nije bunila što Gava želi da nahrani i mazi majmunče kome je dala ime Hopa. Buk primjećuje da se njegova prijateljica mijenja i da počinje da se interesuje za majčinstvo pa joj obećava da će za nju uhvatiti ždrijebe koje ni jedan lovac nije uspio da ulovi. Gava mu kaže da mu neće pomoći i da neće nacrtati ždrijebe. Ali kad malo razmisli o Bukovim riječima i shvati da je Buk zaljubljen, ipak pristade da nacrta životinju kako bi bacila vrađbinu da je ulovi. I Buk se mijenja kako odrasta i postaje svjestan svoje snage i spretnosti, što ga nagoni da jednog dana odluči da ode do ledenog guštera odnosno snježnog pokrivača na vrhu planine, kako bi pronašao pećinu u kojoj se krije. Gava je po prvi put ljubomorna, jer primjećuje kako druge djevojčice posmatraju Buka i zbog toga je bila tužna i sama provodi dan. Sutradan su dječaci, predvođeni Bukom, pošli ka ledenom gušteru iako ih je Gavin djed Auh odgovarao. Upozoravao ih je da je ledeni gušter samo naizgled miran i uspavan, ali da se začas može probuditi i ubiti lovca. Gava je pomagala ocu da slika, ali je sve vrijeme mislila na današnji poduhvat koji Buk želi da izvede. Zamoli oca da i ona ode da gleda. Svi su radoznalo gledali dječake koji pokušavaju da se popnu kao divokoze, ali ih je ledeni gušter ometao šaljući svoju vojsku. Tako su praljudi doživljavali odron kamenja. Situacija izmiče kontroli i dječaci se survaju niz planinu, ostajući sa lakšim i težim povredama na zemlji. Ljudi pritrčavaju i ubrzo utvrdiše da su svi živi, ali dobro ugruvani. Buk je bio najteže povrijeđen i morao je ležati nekoliko dana. Malo bolje upoznajemo i Gavinog oca. Bio je to dobroćudan čovjek koga su svi poštovali zbog njegovih vještina i znanja. Bio je nježan prema svojoj ženi Ojhi. Sva djeca u plemenu su ga voljela i doživljavala kao oca. Spisateljica nam prikazuje i muke sa kojima se suzreću praljudi. Majke su se nadale da će lovci donijeti kože koje su im služile kao materijal za odjeću. Svaka je priželjkivala neko krzno, ali su bez pogovora uzimale ono koje bi im bilo dodijeljeno poslije lova. Gava prisustuje poređaju žene koji je bio toliko težak da je žena umrla nakon što je na svijet donijela dijete. To je veoma uznemirilo sve ljude koji tuguju zbog smrti sa Ta noć je bila besana za našu glavnu junakinju, koja počinje da razmišlja o smrti i opasnostima koje stalno vrebaju ljude. Vrijeme prolazi i gava odrasta postajući prava djevojka. Počinje drugačije da gleda dječake i njihove poglede. A i Buk sve češće zaljubljeno gleda u nju. Gava je osjećala da joj je potreban prostor koji bi bio samo njen. Voljela je da crta po zidovima pećina, ali bi u njih dolazila i druga djeca i kvarila joj crteže. Jednoga dana sasvim slučajno nabasa na pećinu za koju niko u selu nije znao. Od toga dana započe crtanje onog zdrijebeta koje je buk želio da uhvati. Iz očeve pećine je krala glinu da bi vremenom počela da je nalazi sama i donosi u svoju pećinu. Jedne večer je ostala kasno u pećini i kada se vratila kući, zabrinuta ojhaju je istukla više da pokaže pred drugima nego što je smatrala da tako treba. Bolje upoznajemo i veštaka. Momka koji je pravio naket od kostiju, školjki, kamenja i bilo čega što mu je dolazilo pod ruku. Zapamtio je da gava želi ogrlicu i odlučio je da joj napravi najljepšu. Nije ništa govorio o tome dok je nije završio, a onda je pred bukom dao poklon djevojčici koja nije mogla da sakrije oduševljenje. I buk tada po prvi put osjeti ljubomor. S vremena na vrijeme u selo je nailazila velika glad, kada lovci nisu uspjevali da ulove ništa. Tada je starješina naređivao da se svaki zalogaj, makar bio i najmanji, morao dijeliti kako bi selo uspjelo da preživi. U to vrijeme sahrane su bile česte, a najčešće su umirala djeca, još uvijek neodporna na takve životne nedaće. Dvojica Sileđija, Gen i Olah, nisu poštovali taj dogovor, nego su ono što bi pronašli sakrivali u šumi i sami jeli. Jednoga dana Olah je ulovio kozu i donio jedan but majici da ga ispeče. Kada ljudi osjetiše opojni mir iz hrane, okupiše se pred njihovom pećinom, optužujući ih da kriju meso. Kada je Olah priznao svoju krivicu, i odveo sve do skrovišta, biva žestoko kažnjen udarcima bijesnih majki, čija su djeca bila gladna. Gava uspjeva da pronađe gljive u šumi i to im pomaže da prebrode glad. Dani su prolazile, a bukova ljubomora je bivala sve jača. Posebno kada vidje da je veštak poklonio Gavi još jednu ogrlicu. Zbog svega toga u njegovoj glavi se počeše rojiti misli koje su bile nove. Pomišljao je da se potuče ili čak ubije veštaka kako bi Gava bila samo njegova. U tim mislima naiđe na slupčanog nepomičnog veštaka koga je očigledno morila neka bolest. Vidjevši to, Buk odmah zaboravi svoje malopređašnje misli i već je tražio način da pomogne nesrećniku. Iz šume se pojavi veštakova sestra koja je dovela travar. On zaključi da je mladić pojao neku otrovnu biljku i daje mu protivotrov. Buk je bio zadovoljan ishodom i kao da se njegova ljubomora malo smanjila. Pošto nije znao da napravi ništa tako lijepo kao što je ogrlica, znao je da mora na neki način da se dokaže pred gavom, a onda mu se jednog dana konačno ukaza prilika. Oni djevojčica vidjeli su krdo Irvasa koji su prolazili ravnicom. Sasvim slučajno dva ostadoše zarobljena jer im se rogovi zamrsiše. Životinje su na sve načine pokušavale da se otrgnu jedna od druge. Buk tada iskoristi priliku i skoči na leđa jednom Irvasu. Onda izvadi kamen koji je nosio ispod pojasa i stade udarati u rogove. Poslije nekoliko udaraca uspio je da odlomi komadić roga i tako oslobodi uplašene životinje. Bio je ponosan na svoj podvik. Kava je očekivala da će ih buk ubiti jer u selu vlada glad, a onda shvata da mladić ima dobro srce i da nije želio da ubije životinje. Zbog toga se njena naklonost prema njemu pojača. Kada su ljudi saznali šta je Buku radio, bili su bijesni i spremali su se da ga istuku, a možda i ubiju. Nisu mogli da vjeruju da je dozvolio životinjama da pobjegnu. Vrač staje u bukovu odbranu i govori im da će uskoro uloviti Irvase, zbog čega se rulja smiri, ali zahtijeva da se buku ne da ni malo mesa od ulova. Kada su pošli u lov, Madić po imenu Gol ga povede sa sobom. Vodio ga je prečicama kroz šumu i njih dvojica prvi stigoše do irvasa koji su se sakrili. Tu ih ubiše. Buk je teško podnio svoje prvo ubijstvo. Bio je malaksao kao da će se one svjestiti. U tom pristigoše ostali lovci koji su se čudili kako su njih dvojica bili brži od drugih. Buk dobija one okrnjene rogove Irvasa kao trofej i priznanje za svoj lov. Sutradan preniješe lovinu u selo gdje su počeli peći meso. Buk nije mogao da izdrži mirise pa se udalji od sela znajući da neće dobiti da jede. Ponovo je otišao na ono mjesto gdje su čerečili ulovljeni životinje, nadajući se da će naći neki komadić koji je ispao prilikom transporta. Onda ispod suvog lišća ugleda jedan komad mesa, upali vatru i ispeče ga. Taj komad je tu sakrio goul, nadajući se da će ga buk pronaći. On je još uvijek tragao za nečim čime bi zadivio gavu. Pokušavao je da skupi kamenčiće kako bi joj napravio ogrlicu, ali nije uspijevao da nađe dovoljno lijep. Tražići ih po dnu jezera, nađe okamenjenog guštera i zaključi da bi to mogao biti sin ledenog guštera. Odnese ga vraču i starešini, i na taj način se iskupi za svoj grijeh. Vrač ubijedi ljude da će kameni gušter sada privlačiti divljač koju će moći da love. Mladi lovci bili su željni dokazivanja i nadmetanja. Zato su predvođeni goulom krenuli u šumu. Hodali su zatvoreni očiju i trudili se da pogode biljku ili drvo na koje bi naišli. Dođoše do ponora u kome vidješe nekog nepoznatog čovjeka. Dozivali su ga, ali on nije obraćao pažnju na njih. Kada im je to dosadilo, krenuše dalje. Odlučiše da zapale vatru. Međutim, iz njihove igre se brzo pojavi opasnost koja je prijetila cijelom selu. Vjetar jako zaduva i razgori one plamičke. Dječaci su se rastrčali pokušavajući da ugase vatru. Nekako su uspjeli, ali su im tabani i noge bili izranavljeni. Sve je to vidio plemenski sileđi agen koji zaprijeti da će sve reći starešine. Dječaci ga istukoše i pođoše travaru koji ih je njegovao i zaliječio im rane. Ispričali su mu da je požar slučajno buknuo i da su oni uspjeli da ga ugase. Glad je opet prijetila belim pećinama jer su meso od ulovljenih hirvasa već potrošili. Zato se organizuju obredne igre u kojima učestvuju svi lovci, a vrač na stijeni crta konje na koje sutra počinje lov. Buk i gava su se plašili da bi u sutrašnjoj hajci moglo da nastrada i ono njihovo ždrijebe koje su maštali da jednog dana uhvate. Kada je došlo vrijeme lova, Buka odrediše da ostane u tjesnacu između stjena i brani prolaz konjima koje će lovci potjerati do litice. Buk nije bio zadovoljan tim mjestom, pa je ubrzo bez znanja drugih krenuo u šumu kako bi sam ulovio neku životinju. Ugledao je konje koji su panično bježali od lovaca i potrča za njima. Pošto je bila noć, lovci nisu vidjeli mladića koji se umješao među krdo i jedno od kopalja koje su bacili ka životinjama pogodi Buka i ubiga sutradan su ga donijeli mrtvog nazad u naselje njegova majka je bila očajna i neprekidno je plakala kukala i dozivala svog mrtvog sina svi su bili tužni što je mladić od koga su očekivali da će postati najbolji lovac tako tragično završio gave je tek sada shvatila koliko joj je mladić značio i neutješno plače za njim dok ga odnose u pećinu gdje zahranjuju mrtve uskoro će selo uznemiriti novi događaj Goul je šetajući kroz šumu naišao na onaj ponor gdje su prvi put vidjeli nepoznatog čovjeka. Bio je radoznao i želio je da sazna kako se stranac mogao spustiti. Tada vidje lijanu koju je stranac pričvrstio i pomoću njej se spusti i gol. Tamo nađe izrezbarenu strijelu kako dotada nije vidio, a zatim se vrati u selo i ispriča šta je vidio. To zabrinu i uplaši stanovnike belih pećina. Došlo je vrijeme da se stasali mladići ožene. O tome su odlučivali starešina, vrač i auh, trudeći se da svakom lovcu dodijele baš onu djevojku koju bi i on sam sebi izabrao. Prvi na redu za ženitbu bili su Veštak i Goul. Iako je nekada želio da se oženi Gavom, Veštak se od bukove smrti toga pribojavao, jer se plašio da će ga ljuti pokojnik posjećivati u snu. Na njegovo olakšanje Gava nije bila namijenjena njemu. Ona je sve češće maštala o onom strancu koga su viđali da se mota oko belih pećina. Ponekad bi sanjala kako je buko pominje zbog toga ali kako je vrijeme prolazilo, snovi su se proređivali, pa je mislila da se Buk više ne ljuti što misli o drugom mladiću. Jedne večeri kada je krenula do Lisne kolibe, mjesta gdje su se često okupljale djevojčice iz sela, konačno je srela nepoznatog stranca. Zatekla ga je kako spava. Malo ga je razgledala, a potom odluči da bi najbolje bilo da se išunja napolje. Krenula je ka izlazu, a onda je osjetila njegove ruke na svojim mišicama. Ona se uplaši, međutim kako je vrijeme prolazilo, započela je razgovor sa njim. Iako nisu govorili istim jezikom, uspjevali su da se sporazumije. Ona mu reče da se zove Gava, a on joj reče da je njegovo ime Klek. Nakon što su se dogovorili da se i sutra sretnu na istom mjestu, Gava krenu put belih pećina, a on ostade u lisnoj kolibi, srećno očekujući ponovni susret. Od tada su se redovno susretali. Prvo u lisnoj kolibi, a potom na drugim mjestima. Ona je željela da ga zadivi svojim sposobnostima, ali se ispostavilo da je on mnogo spretniji. I to ne samo od nje, nego i od drugih ljudi iz njenog sela. Vješto joj je napravio ljuljašku od lišća, ubio je zmiju golim rukama i uz pomoć lijane se spuštao u kamenolom odakle je izvlačio grudve bijele gline. Sve više vremena su provodili zajedno i sve češće su ih viđali, dok jednog dana za te susrete ne sazna i ojha, gavina majka koja je bila veoma ljuta na nju zabranila joj je da se viđa sa strancem i sve se brzo zaboravilo. A onda, jednog dana dok su se žene odmarale kraj jezera, Gava otkri skrovište u kojem je Klek čuvao figurice žena načinjene od one gline koju je uzimao iz kamenoloma. Pozvala i ostalu djecu koja su se divila umješnosti nepoznatog vajara. Kada su majke vidjele vajarevo skrovište, brzo zaključiše da je on vrač u svom selu i da pravi one figure kako bi žene bile plodnije i da bi rađale. Tada se pojavi ideja da bi bilo dobro da ga ožene nekom djevojkom iz svog sela. na posla stražare da čekaju da se nepoznati pojavi, da ga uhvate i dovedu u selo. Danima su stražarili, međutim nisu uspjeli da ga zarobe. Tada sudbina umješa prste. Vrač, gavin, otac se razbolio. Pokušavali su da ga izliječe svim mogućim travama, ali temperatura nije spadala. Svi u selu su već izgubili nadu i plaćali su se kako će izgledati lov, ako im vrač prije toga ne pomogne svojim vraćbenama. Lutajući u šumi u potrazi za nekom ljekovitom travom, gava srete kleka poslije duže vremena. Odmah mu reče da joj otac umire i kada opisa o kakvoj bolesti se radi, mladić se dosjeti šta će ga izliječiti. Nabra neko bilje i zajedno sa gavom pođe put vračeve pećine. Okupljeni se nisu snašli kada je klek došao, tako da su samo posmatrali kada je objašnjavao kako da vraču daju lijek i reče da će ozdraviti za tri dana. Tako je i bilo. Sada su opet tražili kleka, ali da ga nagrade i pokušaju da ga zadrže u selu, dajući mu neku od djevojaka za ženu. Nakon što je vrač ozdravio, Gava je željela da jedan dan provede sama, lutajući po šumi. U tom lutanju naiđe na gena koji se iživljavao na svim živim stvorovima. U tome mu se pridružuje i njegov jedini drugar Lao. Ubrzo spaze Gavu i prate je do njene pećine. Ona se uplašeno krila u jednom sjenovitom uglu ali prije nego što su ova dvojica mogla bilo šta da učine, u pećinu upadoše klek i lovci koji su ga pratili. Bili su zadivljeni crtežima koje je u tajnosti urezivala i odluče da sve kažu njenom ocu. Ubrzo se cijelo selo okupi, diveći se crtežima mlade umjetnice. Vrač saopštava da će Gava postati vrač nakon njegove smrti i odluče da je udaju za kleka. Svi radosno prihvatiše tu odluku i vjenčanje obaviše odmah. Tako se ovaj uzbudljivi roman Desanke Maksimović završava. Ako ste do sada naučili nešto novo, ostavite like, komentar i zapratite kanal kako bi ovaj video stigao do većeg broja gledalaca. Glavna junakinja romana Prade Vojčica se suočava s različitim izazovima i iskušenjima u okruženju drevne zajednice. Ona je prikazana kao hrabra i snažna djevojka spremna da se suoči s izazovima koje donosi život u kamenom dobu. Bez obzira na prepreke s kojima se suočava, Gava pokazuje odlučnost i hrabrost u borbi za opstanak. Njena sposobnost da osjeti i razumije potrebe i patnje drugih članova zajednice posebno je izražena kroz odnos prema buku, ali i prema prirodi i životinja. Gava je radoznala. Njena želja za istraživanjem svijeta oko sebe tjera je da istražuje prirodu, običaje i tajne života u zajednici. Gava za dobrobit zajednice čini i ono što se od nje ne očekuje i pokazuje posvećenost u izvršavanju svojih dužnosti. Njena predanost porodici, zajednici i tradiciji čine je važnim stanovnikom belih pećina. Kroz gavu Desanka Maksimović stvara lik koji se ističe svojom snalažljivošću, hrabrošću i dubokom povezanošću s prirodom i zajednicom. Gava posjeduje univerzalne vrijednosti, poput hrabrosti, saosjećajnosti i odgovornosti, čineći je inspirativnim likom za čitaoce svih generacija. Buke Mladić čija je sudbina obilježena nesretnim događajima. On je mladi lovac koji se bori sa svojim emocijama, ljubomorom i željom za dokazivanjem koja ga vodi u pogibiju. Njegova ljubomora prema veštaku, kao i njegova smrt u lovu, predstavljaju ključne trenutke u romanu. Klek je tajanstveni stranac koji ulazi u život Gave i stanovnika belih pećina. On donosi novu perspektivu i vještine u zajednicu, ali i predstavlja izazov tradicionalnim vrijednostima i normama. Klek donosi promjene i izazove za ustaljeni poredak stvari, kako u život glavne junakinje, tako i ostalih. Desaka Maksimović u ovom romanu istražuje duboke teme, kao što su prijateljstvo, žrtvovanje i snaga volje. Gava se bori s vlastitim strahovima i željama, suočavajući se s tradicionalnim očekivanjima svoje zajednice i vlastitim snovima. Maksimovićeva majstorski stvara živopisne likove koji oživljavaju na stranicama romana dok nas uvlače u svijet mitova, legendi i dubokih ljudskih emocija. Kroz njenu priču istražujemo složene odnose među likovima, njihove unutrašnje konflikte i snage. S bogatim opisima prirode, dubokim emocionalnim nijansama i iznenađujućim obrtima, Pradje Vojčica očarava svojom jedinstvenom pričom. To je roman koji će vas postaći na razmišljanje i ostaviti dubok trag u vašem srcu. Ukratko, prade Vojčica je remek dijelo, koji nas podsjeća na snagu ljudskog duha, moć ljubavi i važnost vlastitog puta u životu. Nadam se da ste uživali čitajući ga. A ako to još niste učinili, knjigu u šake. Ne zaboravite da ostavite like i zapratite kanal. Za sve što vas interesuje, pišite. Pozdrav!